Odbojkašice Poreča proteklog su tjedna u Zarebačkom domu odbojke zauvijek se upisale u povijest. U tri su utakmice, suprotno svim prognozama, bile bolje od Zarebačke mladosti i zasluženo su, kad se slavlje stišalo, zaspale kao državne prvakinje. Velika borba i dramatična završnica obilježili su susret u domu odbojke Bojan Stranić na Savi, koji je na kraju odlučen u petom setu. Mladostašice su povele poslije 27-25, ali su gošće uzlatile jednakim omjerom 28-26 u drugom setu za poravnanje 1-1. Nakon toga Porečanke preuzimaju kontrolu igre u utakmici i treću dionicu dobivaju s 10 poena razlike, 25-15. No to nije demotiviralo Zarepčanke, koje izvlače i zadnji atom snage za 26-24 u četvrtom setu i poravnanje rezultata 2-2. Uslijedio je odbojkaški tie break. Peti set Poreč ipak pokazuje kvalitetu. Njihove igračice smirene su i koncentrirane. Imaju dvije iskusne lavice u sastavu koje znaju kako se ovakvi mečevi završavaju, Martinu Račić i Marinu Novosel, i imaju više snage. Te s 15-8 dolaze do velike i vrijedne titule najbolje odbojkaške ekipe u Hrvatskoj. Zadnjih 6 godina sam u Poreču. Došli smo iz zadnje lige u prvu. Svake godine za stepenicu više, ali da sam mislio da ću ovo napraviti, ne. Dobro, ovo možemo reći da je ovo i osobno tvoj najveći uspjeh. Pa jedan od najvećih. Dobro. Bilo je nešto, ali od ničega do ovoga sigurno ubjedljivo najveći. Ja stvarno ovim curama skidam kapu za sve. Mislim da smo napravili nešto ne samo za grad Poreč, ovo je prvi loptački sport od povijesti. Koji je uzeo titulu prvaka i mislim da je ovo nešto predivno. Ne? Dojam ipak ti, Novosel, ova mala tehničarka, ipak ste donijeli prevagu. Malo iskustvo je, ipak je učio svoje. To je iskustvo, da. Jedino prva utakmica, to je, malo su nas procijenili, smo došli u sastavu oslabljenom, ali mislim da je prva utakmica presudila, definitivno. Daj mi sad reci, kako ćete slaviti? S čime će se krenuti? Ko preživi, preživi. Prijeđe. Dobro. Čestitke na pobjedi. Daj mi komentar. Šta da vam finalne kažem? Serije, općenito. Pa, tako je bilo, 3-0. 3-0, da, dobili smo, ajmo reći, glatko. Mislim, nije bilo toliko lako, bilo je prvo u Zagrebu 3-1, pa kod nas doma 3-2 i sad opet u Zagrebu 3-2. Jeste očekivali? Iskreno, nismo očekivali današnju pobjedu. Više smo se radovali, dajmo reći, tu ligu završimo doma, ali nema veze, ovo isto lijepo došlo. I ste vi svjesni da ste u Poreču? Iskreno, još uvijek nisam svjesna. U Poreču donosite prvu titulu loptačkog sporta. Da, još uopće nisam svjesna toga i ne znam što da vam kažem, jako smo sretne, oduševljene. Hvala ovoj publici što nas je došla podržati i eto, to je to, ne znam što da vam više kažem. Hvala. Sezona, kako bi se okarakterizirala, vruća glava je, ali kup je tu, prvenstvo, drugi je upravo u Hrvatskoj. Mislim, kad pogledamo, to je dobar rezultat, s obzirom kako smo bili na početku. Bilo je to puno mladih igračica, iz ničega smo krenule, stvarno smo napravili veliki korak za sve nas. Bio je cilj i prvenstvo je kup, ali nažalost, ovo drugo nismo uspjeli. Dobro, što je odlučilo? Broj grešaka. Najviše to. Možemo li onda čestitati Poreču prva titula u loptačkom sportu za jedan takav grad? Pa naravno, svaka čast, ovo je za njih jedna velika stvar, ono, iz ničega, iz druge neke lige došli su u prvu A ligu. Stvarno čestitam im i trenerima i igračicama, stvarno su se borile i zasluženo su pobjedile. Do sljedeće godine, jel? Do sljedeće godine, da. Vraćamo im. Na kraju kažemo mladostašicama, za sezonu ostaje utjeha ipak osvojen kup. A što se ekipe Poreča tiče, ovaj uspjeh veliki je za sam grad Poreč. Iz pepela do prvaka. Ovo se valja valorizirati. Uz istinsku želju da ne postane priča klasični hrvatski scenarij. Plesale su jedno ljeto. To ova garnitura djevojaka iz stručnog stožera ne bi zaslužila.